Evo ljudi, dobar dan svima. Prije svega želim svima vama zahvaliti i čestitati na povjerenju koje ste dali vašem sindikatu, sindikatu prometa i veza Hrvatske, vašim sindikalnim predstavnicima ovdje u ovom trenutku, s obzirom da je štrajk članovima štrajkačkog odbora, vašem predsjedniku Stjepanu Lisičaku. Cijela priča zašto danas stojite već odnosno peti dan, zašto ne radite, vjerujem svima vama jasno poznata. Već prije nekoliko mjeseci, dakle još kraj prošle godine, uprava društva, vaš direktor Milković, krenuo je sa izmjenama pravilnika u radu, krenuo sa izmjenama pravilnika u sistematizaciji, radilo se o tada nekim radnim mjestima koje su trebale više. Ta radna mjesta, mi smo tada spriječili, znači spriječili smo otkazivanje po tim nekim radnicima i to je bio tada sastanak kod župana, vaš bivši povjerenik Tepić je bio tada sa nama i neki dečki koji su sada u štrajkačkom odboru. Tada je bio veliki fight, velika svađa, nazovite kako hoćete, sa županom i sa direktorom, sa vašim članom, predsjednikom nadzornog odbora, koji tada su negirali, prvo su negirali uopće vaše pravo da imate kolektivni ugovor. Drugo, uvjeravali su sami sebe i nas da nije njihovo pravo pravilnikom o radu urediti drugačiji način obračuna plaće, drugačiji način utvrđivanja vaših prava i to je ono što smo im rekli da to jednostavno nije moguće zakonski i da to ne smiju raditi. Neoficijente i tako dalje i ono što je naravno posljedica toga ugovore o radu koji ste počeli dobivati na vaše kućne adrese. Da su bila pitanja da li se može ili na koji način nekim ubrzanim putem, sudskim putem sada tražiti poništavanje ili cijela pravilnika u radu ili dijela pravilnika u radu koji je unutri otku sporan. Da, to je mogućnost, međutim, s obzirom da smo mi danas peti dan u štrajku, nama sad prvi korak nije da mi idemo sudskim putem, jer to ne može ići nekim ubrzanim postupkom da ide preko noći. Dakle, podnošenje te tužbe može trajati, ali mi smo u štrajku i naš je cilj da u štrajku prelomimo poslodavca, prelomimo vlasnika firme, županiju Šibensko-Krinsku, ključnog čovjeka u cijeloj priči vašeg župana Marka Jelića. Županijskog suda uložili žalbu u Vrhovnom sudu. Ta žalba ne ide za odmah drugi, možda neki penali. Možda neće biti dovoljno novca, poslodavac odbija kolektivno pregovarati za vaš počisto tako, vaše je bilo zakonsko pravo i zato je vaši predstavnici sindikalni kad smo pred 10 više dana.